ovi što se stalno interesiraju kroz općinsko vijeće, što su i građani prepoznali kao one što se brinu za bolnicu, sredstva prikupljena za bolnicu su na računu općine Bihać. Vrijednost je nekih 460.000 konvertibilnih maraka. Sredstva stoje, mi smo imali više razgovora sa menadžmentom bolnice, postoji odluka općinskog vijeća da bolnica, odnosno menadžment bolnice, da u vrijednost tih sredstava eventualno šta treba bolnici koja je nastradala tokom nesretnog požara. Evo, prošlo je nešto više, više od godinu dana, nismo još dobili takav zahtjev, iako je bilo razgovora da bi to trebalo biti. Prvo nešto, mislim da je bilo čak i transfuzija, nešto da je bilo nekih 200.000 konvertibilnih maraka, pa će onda biti ovo, pa će biti ono. U stalno vršenje tog pritiska kroz vijećnike SDP-a, gdje su sredstva, ovi koji su slikali u zapaljenu bolnicu. Evo, ja postavio jedno pitanje njima, pitanje vladi Unsko-Sanskog kantona, koja je sad dužna općini Bihać blizu 700-800.000 konvertibilnih maraka, a to je oni akumulirani sredstava od kantonalne civilne zaštite 20%, što je trebalo pripasti općini u kojoj se je desio požar, odnosno općini u koja je proglasila elementarnu nepogodu. Mi tih sredstava nismo dobili, pa onda nismo dobili oni mali, bjedni sredstava 20.000 maraka od kantonalne civilne zaštite, koja nam je isto tako trebala prebaciti za našu bolnicu. Za razliku od njih, recimo, općina Bihać izdvojila iz svojih sredstava onoliko koliko je mogla, gotovo 100.000 konvertibilnih maraka. Ne trebaju se oni sekirati, ne trebaju oni pitati za ta pitanja, ne trebaju pitati za ta sredstva. Ja ću reći konkretno i zbog javnosti, neće dobiti sredstva na ovakav način dok nam ne dadnu tačno podatke zašta sredstva trebaju i da općina Bihać provede proceduru. Neće dobiti dok sam ja gradonačelnik ovoga grada.